Dodge Blazer, sorry. Tau. Bora, știți, eu zic într-o zi. I koji su sve pridjeve koji su naučili napisali u ovoj čestitki. Kad nam žele sretan, radostan, veseli, blagoslovljen, bogat, bijeli, čarobni, nezaboravni, miran u krugu obitelji Božić. Evo i mi to želimo svima vama pobjeriti. Nadam se da ćete uživati u ovom koncertu. Želim se zahvaliti profesorici Mariji Cesarić, koja je uporno dugo godina mjeseci, a i godina, već vježbala. Čak i u doba korone su pjevali svaki svoju pjesmu doma jer su toliko spajali. I to je jedan veliki trud bio uložen. I dio vas je i ovdje i sada, jel tako? I vama se zboru naše gimnazije od srca zahvaljuje što ćete svojim lijepim glasovima, talentima, voljom i pozitivnom energijom svima nama oplemeniti ovaj dan i sve ove dane Božića. Hvala vam. Željela bih pozdraviti naše bivše učenike
koji nam dolaze kad god je ovako neki božićni sajam, pa i inače. I oni sad tu traže svoje bivše razrednike i svi su u nekom posebnom raspoloženju, pa ja se nadam da će doći unutra. I dođite nam unutra, da, ima mjesta. I ja bih htjela da sada ja više ne pričam, nego da se vi sad ugodno i lijepo zabavite, a nakon toga, a možda ste već i prije toga, potrošite koji noćić, koji će ići u dobrotvorne svrhe, što se mi na školi dogovorimo. Marljivo su radili, spremali ukrase, pekli kolače, bojali razno razne predmete od drveta, od stakla, mašti su, pleli su, heklali, šta su već radili? Znači, ručni rad u punom smislu. Profesorce Cestović, ja vam dajem mikrofon. Hvala, dobro večer svima. Evo, drago mi je konačno vidjeti roditelje u publici, jer zadnjih godina to nismo smjeli, nismo mogli, a mi smo cijelo vrijeme svirali, pjevali i veselili se tom danu kad ćemo moći vidjeti ovdje opet punu dvoranu. Je koncert božićni, ali nisu sve pjesme božićne zbog toga što pjesme većinom biraju učenici. I meni je stalo da budu pjesme koje se njima sviđaju, koje se njima sviraju. Sretna sam što ćemo čuti i autorsku pjesmu benda Zadnje sjedište, koji se prijavio na Superval. Na Superval se prijavio i bend Soba 503. Dakle, nećemo se seliti svi na peti kat kasnije, nego se bend tako nazvao, jer su u Sobi 503 započele zajedno svirati. Nažalost, danas nam neće svirati bend Peti kat, koji su se isto tako nazvali jer su tamo krenuli svirati, jer su bolesni. I pozdravljam Hanu Rabadan ako nas gleda negdje tamo iz Norveške. Hana Rabadan je violončelistica koja je pripremala sve ovo sa bendom Phantom of the Opera i pjesmu Lift Me Up, ali evo, morala se ići dalje usavršavati. Ali hvala Vidu Krpanu koji je onda uskočio i koju je danas zamijenio. Evo, želim vam da uživate i sretno svima, stvarno su se naporno pripremali i rado će vam izvesti ono što su za vas pripremili. Thank you.
Hajde naprijed, stvarno. Nema ispita, nikad. Da, prvi red, prvi red. Ja sam tijelo prvi. Pokavim sam, ova. Evo, ne znam šta bih prije. Thank you.
Thank you.
So this is Christmas. I hope you have fun. Now that you're over and you're just gone. So this is Christmas. And where have you been? Oh,
da ćemo tamo biti stvari. Evo, Dunja će nam malo pomoći.
neka Dunja dođe. Dunjarka. Pa dobro, je vam zabavno? Ne čuva vas, ovdje mi glasi. To! Imamo nekih malih poteškoća. Pa evo, sad ćemo dati malo bubnjaki da to odradi. Malo. Ojo. Jeste šta kupili? Pa kak niste, znate koliko kolača ima? Možete doći 100 kila danas. Odite kod matematičara nešto povesti, to je moj rad. I kako treba govoriti jedno, gore. Pa ne da imamo najbolji demo, najbolji demo u ovoj školi. I'm gonna go get some more.
Hvala. Molim je ovako publiku. Sometimes I will.
Thank you.
jeste li uživali? Repriza je idući tjedan 21. Hvala vam za ovaj drugi tjedan koji će taj tjedan biti poslijepodne. Ali moram vam prije nego odete ispričati jednu priču o susjedima preko ove zgrade. Ja njih uporno pozivam da dođu na naš koncert, jer kad mi ovdje vježbamo, onda oni zovu ministarstvo, gradski ured. Možete li stišati one u školu, mi ne možemo živjeti od njih. I na kraju vjerujem da su i oni bar ovako preko dvorišta uživali. Hvala vam, Zor, hvala vam, roditelji! Dejan, možemo ići? Jeste, ja imam tamo još šta. Di? U školi. Ko su ja?